Još jedan dan dijeli nas od utakmice s Kanadom, a svi se pitaju tko će pobijediti. Da će to biti Hrvatska, sa sigurnošću predviđaju dva brata, Gulliver i Oliver. Gorske kune koje unatoč tome što su podrijetlom iz Kanade, vjeruju u uspjeh Vatrenih. Dakle, stavili smo im slamu i začine u kutije, to inače dobiju kao neku zanimaciju, ali evo, kao što vidite, dva put je Hrvatsku odabrao, tako da sigurno pobjeđujemo. One inače nastanjuju sjeverne prostranstva nepristupačna u Europi, ali isto tako i u Kanadi. Pa evo, ako su oni Kanađani, onda smo htjeli vidjeti hoće li im proraditi njihovo domoljubno srce ili ipak će nazivati za Hrvatsku. Jedan brat bio je neodlučniji od drugog, pa je zavirio i u kutiju s kanadskom zastavom. No ubrzo se predomislio što bi moglo značiti dodatni gol razlike za Hrvatsku. Samo je malo obišla, a onda ipak je kasnije tek pokidala, ali ipak su prvo na Hrvatskoj. Za Hrvatsku odlučila. Znači idemo sigurno i odlučno i pobjedu. Naravno, moramo negdje uzeti i tri boda. Tako da. A i idemo tako do finala, mi imamo dovoljan broj životinja, tako da ćemo za svaku utakmicu imati neku drugu vrstu. Tko je sljedeći na redu za predviđanje i jesu li kune bile uspješne u svojim prognozama, ostaje tek za vidjeti.